U godini smo kada bi Hrvatska trebala postati punopravna članica Europske unije. Godina je to i velike prekretnice za hrvatsku poljoprivredu. Iako se često može čuti da je to dugotrajni proces koji je već dobrim dijelom obavljen, u nekoliko vrlo važnih elemenata još uvijek kasnimo. Prvi, legalizacija poljoprivrednih objekata. Možda se čini nevažnim problemom, no Europska unija 42% proračunskih sredstava izdvaja upravo za poljoprivredu, a ta sredstva mogu koristiti samo oni koji imaju čiste papire. Mnogi hrvatski seljaci to nažalost nemaju, pa je donesen zakon kojim su trebali legalizirati svoje objekte uz prihvatljiva izdvajanja, no u poljoprivrednoj komori ističu da zakon nije ispunio očekivanja. Gdje je veća obiteljska gospodarstva, za legalizaciju takvih objekata bi trebali izdvojiti po nekoliko stotina tisuća kuna, ona manja po nekoliko desetaka tisuća kuna, u ovo vrijeme kada nema novaca, kada smo prošlu godinu imali ekstremno sušnu, jednostavno taj zakon možemo slobodno sada već reći da je neprovodiv i da to seljaci neće moći napraviti, a posljedica svega toga će biti da se neće moći participirati europskim fondovima. Komora ističe Brlošić vladi i Ministarstvu graditeljstva uputila zahtjev za izmjenu zakona, a odgovor čekaju. Potkrepljuju to i brojkom od svega nekoliko posto onih koji su se odlučili krenuti u ovaj postupak i uglavnom odustali, vidjevši o kojim se izdvajanjima radi. Drugi, možda još i veći problem je državno poljoprivredno zemljište. Godinu je dana od kako je ministar naputkom zaustavio ovaj postupak, ne bi li stao na kraj špekulantskom odnosu sa zemljištem dok se ne ustroji agencija i donese novi zakon. Međutim, ušli smo u godinu ulaska u Uniju, a zakona još uvijek nemamo. U komori ističu da ih je iznenadilo raspisivanje natječaja krajem godine, ali samo za pravne subjekte, što OPG stavlja u podređeni položaj. Slobodno možemo reći da se jednima daje više šanse, pogotovo s tim što u prijedlogu novog zakona, kada on zaživi, kada stupi na snagu, nema više razlike između obiteljskog gospodarstva, DOO-a, poduzeća itd. Dakle, sve se to stavlja u jednu grupaciju, obiteljsko gospodarstvo, i neće više biti nekih privilegija. Očekuje se da će zakon sljedećeg tjedna pred članove vlade, i to upozoravaju komori, u znatno drugačijem obliku od onog kako je predstavljen u javnosti. Da sve ide kako treba, on će negdje u trećem mjesecu biti izglasan, što znači da će doslovce 2-3 mjeseca biti vremena da se možda novi hektar poljoprivrednih zemljišta stavi u funkciju, jer do kraja 5. mjeseca što upišemo QR kod, s tim ulazimo u Europu i površine su što se tiče potpora tu zabetonirane. Vrijeme smo izgubili, ističe Brlošić. Procjenjuje se da ćemo u Europsku uniju ući tek nešto više od milijun hektara državne zemlje u QR kodu, a to zaključuje nije dobra startna pozicija.